vam večer, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, članovi i poštovatelji kulturno-umjetničkih društava, naših tradicijskih i izvornih vrijednosti, baštine i kulture. Dragi gosti, drage Dreteljanke, dragi Dreteljani, upravo ste čuli premijerno izvođenje himne Dretelja Mali Pariz, čiju glazbu potpisuje Ranko Boban, a autor je teksta Željko Kozina u izvedbi mješovitog zbora istoga naziva Mali Pariz. Zvono obitelji, dragi prijatelji, naziv je knjige koju ćemo večeras ovdje prelistati od prve do posljednje stranice i na taj način otvoriti put u svijet do ruku malih i velikih Dreteljana koji su se suživjeli sa svojim mjestom, ali i mnogo šire. Vjerujem kako će ova knjiga biti dobrodošla u svaki vaš dom. Na početku, dragi prijatelji, kao što je to red i običaj u ovakvim prigodama, u ime domaćina pozdravit će vas jedna prekrasna dama, predsjednica Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante Dretelj, gospođa Nikolina Brajković. Dobro večer svima i hvala što ste došli i što ćete svojom nazočnošću uveličati ovu za nas iznimno značajnu prigodu. U 3 godine na čelu ovog društva stane koliko nečiji život. Za neko kratko vrijeme, a za nas ljude koji se bude i žive s Hrvatsko kulturno-umjetničkim društvom dugo i bogato. Budući da će vas večeras misijana provesti kroz povijest društva, od njegovog osnutka do danas, želim samo zahvaliti svim dosadašnjim pokroviteljima Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante Dretelj, poglavito gradu Čapljini na čelu s gradonačelnikom dr. Smiljanom Vidićem, koji je financijskim sredstvima omogućio uspješnu realizaciju svih planiranih projekata. Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine, koje je dodijelilo sredstva iz granta Međunarodna kulturna suradnja za pisanje fotomonografije u društvu Sveti Ante Dretelj. Federalnom ministarstvu kulture i sporta, koje je dodijelilo sredstva za izdavanje zvona obitelji, te svima koji su na bilo koji način pomogli obnovu i opstojnost Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante Dretelj. Iskrena hvala. Dragi Nikolini Brajković, koja nas je ovako lijepo pozdravila i zapravo i uvela na neki način u ovu večer. A jedna druga dama piše: obitelj je poput grana na drveću, rastemo u različitom smjeru, a u korijenu smo uvijek jedno. Tako je zapisala urednica i autorica ove knjige, gospođa Nevenka Sulić-Stipić, a ja ću je pitati zašto baš ovaj naslov, Zvono obitelji. Kakva je zapravo poveznica između zvona obitelji i zvona Dretelja, manifestacije po kojoj se ovo mjesto već godinama poznaje? Zvono je simbol našeg postojanja. Ono najavljuje svečane i bitne trenutke u našem životu. Obitelj je nukleus, polazište za sve. Stoga mi se ova sintagma čini najprimjerenijom da bude okvir za sadržaj koji se u njoj nalazi. Zvona se izdižu između neba i zemlje. Na zvoniku crkve Svete obitelji, na gornjem i donjem groblju, zvuk zvona na mističan način tako veže zemaljsko i božansko. I stoga je znak božanske zaštite i svete snage. Ono je sastavni dio obreda i ceremonija. Stoga smo i svoju ljetnu manifestaciju nazvali Zvona Dretelja. Zvono je uvijek s nama. U svim važnim događajima kroz koja prolazimo. Ona su nam poziv na molitvu, zajednička druženja,
i posljednje ispraćare. Skoro da i nema obitelji u kojoj netko nije bio uključen u rad društva. U ovom mozaiku zajedništva sudjelovali su stariji i mladi Dreteljani i dio njihovih kreposnih talenata utkala sam u sadržaj ove knjige. Mnogi od njih nisu više među nama, ali su opečatili naša srca, jer su ostavili dio sebe u pjesmi, recitaciji, plesu, glumi i igri. Ispratili smo im molitvama i zvukom zvona. U sadržaju ove mini monografije zabilježena su mnoga događanja vezana za rad društva od 1939. do 2022. Pravo mi je čudo bilo izbjeći zamci pri izboru sadržaja na videozapisima i fotografijama, a nikom se ne zamjeriti. Ako sam to i učinila, unaprijed moja isprika. Zahvaljujem svim svojim suradnicima koji su mi bili podrška u radu. Zahvaljujem i organizatorima Dana Čapljine, gradu Čapljini na čelu s gradonačelnikom doktorom Smiljanom Vidićem za ukazani prostor i vrijeme. Raduje me da je večeras s nama i predsjednik udruženja Hrvatski amaterski kulturno-umjetničkih društava, gospodin Vedran Vidić. Od srca mu zahvaljujem na osvrtu i željama upućenim Hrvatsko kulturnom umjetničkom društvu Sveti Ante Dretelj. Svima vam se od srca zahvaljujem. Hvala našoj autorici Nevenki Sulić-Stipić, a ona je spomenula da je s nama večeras i mladi gospodin Vedran Vidović, predsjednik udruge Hrvatskih amaterskih kulturno-umjetničkih društava u Bosni i Hercegovini, koji je napisao osvrt za ovu knjigu. U osvrtu između ostaloga stoji: snažno je ovo djelo koje može razbuditi nove generacije za rad i borbu, jer nikada nismo stigli do kraja. Sažimanje koje je autorica ovoga djela morala učiniti kako bi prikazala slike povijesti, mjesta i rada ovoga vrijednog društva, upravo su umjetnost. Stoga autorici ovoga djela i cijelome društvu Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante Dretelj od srca čestitam na još jednom iznimnom umjetničkom uspjehu. U potpisu Vedran Vidović, predsjednik udruge Hrvatskih amaterskih kulturno-umjetničkih društava u Bosni i Hercegovini. A kao što sam kazala na početku, pokušat ću na najbolji mogući način večeras prelistati ovu knjigu i dočarati vam što se nalazi između njezinih korica. Nakon osvrta slijede prekrasne fotografije koje nas svojim izgledom prvo vraćaju u prošlost, a onda pokazuju svu ljepotu dreteljskih pejzaža, pogled kroz čaroliju šipka na smaragdnu Neretvu. Potom slijedi jedna slika iz povjesnice ovoga društva iz 21. srpnja 2013. godine, na kojoj su svi članovi društva na manifestaciji Zvona Dretelja. Drevno mjesto. Dakle, kao što je kazala autorica u ovoj knjizi, vratila se daleko u prošlost, posjetila na sve one stvari zbog kojih mi danas jesmo tu gdje jesmo i koje kao znamen moramo čuvati za sva vremena. Upravo tako govore i stranice ove knjige, kamen ko znamen minulog vremena. Stare kamene kuće ostaju u brdu i svjedoče o prolaznosti vremena, kad je plodno tlo bilo dragocjeno, pa su vrijedni žitelji nekada sadili pamuk, duhan, a kasnije karfiol, papriku i ostale ratarske kulture. Ovdje imamo jedan mozaik starih kuća, dobro bilo dobro pregledati i podsjetiti se kako su to nekoć živjeli naši stari.
Prigradsko naselje, današnji Dretelj, smješten na desnoj obali Neretve, proteže se dužinom polja gdje se grade nove moderne kuće s uređenim parkovima. Većina mještana zaposlena je u Čapljini i Mostaru. Jedan dio mladih iz egzistencijalnih razloga otišao je vani za boljom zaradom. Raduje nas da se većina vraća, kupuje stanove i pravi kuće. Još jedna duplerica gdje se može vidjeti današnji izgled Dretelja. Dakle, ovdje u središtu jedne nalazi se mjesna crkva, potom imamo polja, radove na polju, prugu karakterističnu za ovaj dio ove naše Hercegovine. Potom prelazimo na sljedeće stranice gdje se na neki način može shvatiti zašto Dretelj nazivamo malim Parizom, moderno uređene kuće, moderni uređeni drvoredi, okućnice, prekrasno i jedna Hercegovina u srcu koja se rascvjetava sa stranica ove knjige. I kaže, dođi da vidiš, dođi da se diviš i poželjet ćeš ovdje da živiš, da ti se dijete u miru rodi, živi u ljubavi i slobodi. Ponosna moja je zemlja Hercegovina, Hrvatska gruda nam sveta već 1000 ljeta. Ne dam te nikom, majko Hercegovino, Neretvu, sunce i smokve, kamen i vino. Dakako, ovo puno bolje zvuči pjevano, ali evo, dakle, u dio naše Hercegovine kao poseban kamenčić utkan je i naš Dretelj. Potom slijedi još jedna prekrasna fotografija koja se raširila na 2 stranice. Riječ je o crkvi Svete obitelji, snimljenoj iz maslinika. A sada ćemo malo zaviriti u povijest utemeljenja društva Sveti Ante. Prošlo je 150 godina od osnutka društva Sveti Ante. Naime, daleke 1872. Franjevci su u Mostaru utemeljili društvo Sveti Ante, koji se raširilo po cijeloj Hercegovini. Gotovo svaka župa, pa i malo veće mjesto, imali su društva. Zalaganjem čapljinskih vratara, na čelu sa župnikom Frandrijom Jelčićem, utemeljuju se društva Sveti Ante u Čapljini, Dretelju i Trebižatu. Mladi članovi i članice svoj su vjerski zanos i domoljubni ponos ugrađivali u rad ovoga društva. I ovdje imamo preslike nekih zanimljivih bitnih dokumenata iz toga razdoblja. Prvu darovnicu društvu iz 1939. godine, zatim prvi izgled pristupnice društvu, a pristupnica na sebi ima sljedeće riječi: potpisani pristupam u Hrvatsko katoličko društvo Svetog Ante i obećajem da ću kroz cijeli život obsluživati društvena pravila i raditi na proširenju našega društva. Zapisa tako 1940. godine u Dretelju, dana 9. listopada. Ovdje je potpisana Dragica Čepo, rođena 23. svibnja 1927. u Dretelju, a upisana 9. listopada 1940. u potpisu duhovnik fra Tugomir Soldo. Sačuvani, dakle, dokumenti i fotografije zapravo svjedoče kako su brižljivo čuvane riznice uspomena na osnutak ovoga društva i upravo u tim riznicama uspomena pronađeni su i sljedeći dokumenti i fotografije koje ćete moći vidjeti na ovim stranicama. Pa tako imamo jednu pozivnicu na dobrovoljno sudjelovanje hrvatske glazbe iz Trebižata na svojoj, kako ovdje piše, svojoj prvoj zabavi, na koju vas sa cijelom obitelji najuljudnije poziva odbor ovoga društva. Zatim s desne strane, na stranici 21, vraćamo se u vrijeme Drugog svjetskog rata. Godina je 1940. Slika djevojačkog pjevačkog društva Sveti Ante Dretelj iz 7. srpnja. Ostajemo još malo u godinama Drugog svjetskog rata i na stranici 22. nalazimo fotografiju iz 1940.
i Mladena Vidića na prvome krasnoslovu u Grahovu. Pogledamo li s desne strane, vidjet ćemo također fotografiju iz 7. srpnja 1940. a predstavlja djevojački podmladak Hrvatskog katoličkog društva Sveti Ante Dretelj sa svojim duhovnikom. Pjevačka i folklorna skupina iz 1939. te mimohod kroz Čapljinu na Tijelovo, dakle Tijelovska procesija, na kojemu su djevojke iz Dretelja, Čapljine i okolice, dakle još smo u vremenu Drugog svjetskog rata, pred Drugi svjetski rat, 1940. godina. Ukidanje Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante Dretelj 1945. Pod utjecajem političkih previranja prestaje javno djelovanje društva 1945. kada su ga komunističke vlasti zabranile, ali njegovo postojanje ostaje kao žeravica u duhu puka koji je u različitim prigodama iznjedrio zanimljive i hvale vrijedne kulturne i zabavne događaje. Uz ovaj tekst vezana je fotografija ženskog pjevačkog društva iz Dretelja iz 1953. godine. 27. 28. stranica ponovno su rezervirane za prekrasne slike prirode Dretelja. Zatim dolazimo do jedne seoske veselice. Zahvaljujući entuzijazmu mladih, na čelu s tadašnjim predsjednikom omladine Slavom Pažinom, 60. godina prošloga stoljeća u Grahovu se održavaju priredbe hvale vrijedne. Te seoske veselice prerasle su pravi spektakl, pa nije ni čudo što su snimljene 3 emisije Selo veselo na Radio Sarajevu, a gostovali su i na lokalnim radio postajama. Dakle, ovdje vidimo jednu crno-bijelu fotografiju iz 1967. točnije 19. kolovoza i kaže veselo veče, odnosno fotografija koja prikazuje društvo, članove društva u zanimljivu razgovoru. Kulturni život mjesta kaže da je Dretelj oduvijek bio napredno mjesto u kojem je jačala svijest o važnosti obrazovanja. Podaci pismenosti navedeni su na spomen ploči koja se nalazi na ulazu u crkvu Svete obitelji. Ploča predstavlja svjedočanstvo povijesne i kulturne baštine žitelja. Ona je svjedok vremena u kojem je obnovljena crkva, sagrađen zvonik, dograđena sakristija, u razdoblju 2005-2010. Podignuto je spomen obilježje s imenima poginulih Dreteljana koji su za slobodu dali ono najvrednije, svoj život. Žitelji su uključeni u put Sveti Ante Dretelj koji je nositelj svih kulturnih događanja u mjestu. I ovdje na 2 stranice možete detaljno pročitati što piše na toj ploči. Naslova Sveta obitelji, uvijek si s nama ti, stoljeće milosti slavimo mi. A crkva Svete obitelji bila je ne samo duhovna, nego i kulturna pozornica u kojoj su krajem 70. i 80. godina na poticaj tadašnjeg svećenika Fra Ante Šaravanje, Fra Slavka Barbarića i Fra Tomislava Vlašića pokazali darovitost u glumi i pjesmi članovi glumačke družine i vokalnog sastava. Pa tu nalazimo jednu sliku s konca 70. glumce iz predstave Svi me vole, samo tata ne. I jedno zanimljivo lice pojavljuje se na ovoj slici, Branimir Vidić Flika, danas poznati hrvatski kazališni i filmski glumac. A svojim nastupima mladi su uveličali sve tadašnje blagdanske i misne sadržaje i sudjelovali kod čitanja i ministriranja. Na sljedećoj fotografiji vidimo jednu fotografiju iz 80-ih, vokalno-instrumentalni sastav Prijatelji Svetoga Ante. Spočitelja i Dretelja, 2 stoljetna prijatelja, gledam polja vinograda, čutim miris moga grada. Neretva ga snažno grli,
prekava mu Istra žuri previša, kad vodom topi, a kravica ga nježno škropi. Čapina mi procvjetala, miricom se opasala, mene za navijek očarala. Zarobila srce moje, napravila svojim robom, kad god moram iz nje poći, htio bi je ponijeti sa sobom. Karva od tukih hutovo, djevojjačka vedra lica da pjevam, tjeraju me da navijačam crku pisa. Struke višići mi ništa, sada kao ruke sve čuva, i negdje a na nebu ode golubovi bijeli lete. Čapina mi procvjetala, miricom se opasala, mene za navijek očarala. Zarobila srce moje, napravila svojim robom, kad god moram iz nje poći, htio bi je ponijeti sa sobom. Šurmanci i svjetala, lijepa mjesta moga kraja, grudima svojim uvijek nosim uspomene moga zavičaja. Čeljevo i kapela, korana trešnja kad zarudi i miris zemlje moga kraja, sve u mome srcu ljubav budi. Čapina mi procvjetala, miricom se opasala, mene za navijek očarala. Zarobila srce moje, napravila svojim robom, kad god moram iz nje poći, htio bi je ponijeti sa sobom. Neizostavni sastavni dio Čapljine i u tom smislu autorski dvojac Ranko Boban, Željko Kozina posvetio joj je ovu pjesmu, još jedan pljesak za pjesmu za zdravlje koju smo obavili ovu večer. Stigli smo do godina u kojima se događa reanimacija društva. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante Dretelj Čapljina obnovljeno je u ožujku 2005. nakon što je u siječnju održan inicijativni sastanak i odlučeno da se što prije započne s radom i organizacijom društva. Framile Vlašić i Zoran Martinović predstavljaju glavnu kariku između onoga što je bilo i onoga što će uslijediti. Za predsjednika društva izabran je mještanin, sad ću pravilno reći, Zoran Martinović. Kod nas je u blizancima Martinović, pa sam pogriješila, dakle Zoran Martinović, ja se ispričavam. A pjevačka skupina iz 1940. godine sada je u nešto, a da tako kažem, starijem izdanju iz 24. srpnja 2005. godine. Dakle, one djevojčice koje smo na prethodnim stranicama gledali na crno-bijelim fotografijama iz 1940. sada ovdje vidimo na fotki iz 2005. godine.
24. srpnja 2005. društvo Sveti Ante upriličilo je veliku proslavu povodom 60. obljetnice osnutka i rada društva. Na slici se vide članovi mandolinskog sastava i muška pjevačka skupina društva u zajedničkom nastupu. To su prekrasne fotografije iz toga razdoblja. A predsjednici društva bili su, dakle, u vremenu od 2005. godine do danas 4, da tako kažem, dečka i 2 dame. Zoran Martinović 2005. do 2008. pa 2012. Željko Kozina od 2007. do 2008. Jerolim Glavinić 2009. do 2011. Dragan Čepo 2013. do 2016. Onda slijede dame Ivana Vidić 2017. 2018. te naša draga Nikolina Brajković koja je postala predsjednicom 2019. godine. A sada ponovno dajem riječ našoj autorici, gospođi Nevenki, koja će zapravo pročitati obraćanje iz 27. srpnja 2007. godine tadašnjeg predsjednika društva Željka Kozine. Za prošla, ova i buduća vremena. Tamo gdje se nebo prosulo bojom grožđa i Neretva bojom smokve i kamen bojom jegulje i zemlja bojom tople pogače ispod sača i gdje cvrčak zoru budi i gdje pčele nektar kupe sa propetih drača. Tamo gdje bećarac u batnima vrije, a u buradima vinskim spava, i zrikavac krijesnicama tepa, u noći od pripeke odpočiva trava meka. I žive pitomi težaci, što ne zgaziše ni mrava, i gdje iz rakijskih kazana kaplje ljuta čelja. Od tamo se razliježu i stara i nova zvona dretelja. Od ovog trena i za buduća vremena Resic će ovu manifestaciju zvona dretelja. Hvala gospođi Sulić, a pozornicu zvona dretelja jednom prigodom uredila je i Mirala Borovac-Falak, akademska kiparica, i na njoj se nalazi sve ono što nas podsjeća na našu tradiciju i kulturu, narodna nošnja, zatim tu je serđada, bilje, različito oruđe i slično. Sekcije, voditelji, aktivnosti. Dolazimo do dijela gdje ćemo čuti nešto više o mandolinskoj, folklornoj i ostalim skupinama. Dakle, mandolinska skupina okuplja profesore glazbe, učitelja glazbe, amatere, zaljubljenike u mandoline i gitare, pa su zajedno činili mandolinski orkestar s kojim su počinjali i završavale sve manifestacije. Sudjelovali su na koncertima mandolina u Hercegovini, a na Hrvatskom festivalu mandolinista Mandolina i Mota 2007. pokazali su pravu virtuoznost, osvojivši 2. mjesto u natjecanju komornih sastava. Mandolinskim orkestrom ravnali su Davor Bukvić, Gabriela Glavinić i Zoran Martinović. Folklorna skupina najbrojnija je od svih. Aktivnih članova je bilo i preko 50, a sada stanje varira. U njoj se plešu i pjevaju kola zapadne Hercegovine, Poskočica, Trusa, Trojanac, Taraban, Bokulja, Povratuža, Dubrovačke Poskočice, ples Linđo, plesovi Hrvata Središnje Bosne, Posavine i Slavonije. Sudionici su podijeljeni u 3 skupine: mladi koji se tako osjećaju, mlađi koji to jesu i željni su druženja i putovanja, i najmlađi kojima je to zabava. Zanimljiva podjela.
a svoje koreografsko iskustvo na njih su prenosili Nikola Beno, Nikica Kuzman, Zdenko Damjanović. Ovdje vidimo fotografije s različitih manifestacija, zatim diplomu s natjecanja mandolina Imota, te s manifestacije Vjera Diple nadigrala. Na sljedećim stranicama saznajmo još ponešto o folklornim talentima. Dok su stariji 2007. slušajući naredbe koreografa plesali, tada mališan Ivan Vidić Perin učio je gledajući sa strane. Tako je s 4 godine uspio uhvatiti ritam koraka i zaigrati kolo, rame uz rame s odraslima. Privukao je pozornost i oduševljenje publike. Istu je nekoliko godina kasnije osvojio sviranjem tradicijskih glazbala. U Benkovcu osvaja prvo mjesto za izvorni nastup, što mu otvara put za 51. Vinkovačke dječje jeseni 2016. godine i to kao predstavniku Bosne i Hercegovine. Njegova ljubav za etno glazbu već je prerasla u zanimanje. Voditelj je čak 4 kulturno-umjetnička društva ovdje. Sada možete pomno pogledati naše mlade i ove fotografije koje su se raskrilile na stranicama 42, 43, potom ide jedan kolaž na sljedećim stranicama s manifestacije Zvona Dretelja, zatim članovi kulturno-umjetničkog društva, potom pejzaži specifični za Hercegovinu. Također jedna lijepa fotografija, ako se ne varam, ovo je našega fotografa Roberta Borovca, je li tako? Jedna prekrasna fotografija radova na polju, skupljanja sjena i ponad toga se na slici pruža stari dio Dretelja. Muška pjevačka skupina Bećari. Muška pjevačka skupina aktivna je od samoga početka društva 2005. Sudjeluje na svim značajnim kulturnim manifestacijama na razini grada, Hercegovine i izvan granica naše zemlje. Članovi ove skupine na međunarodnoj smotri u Istri, Čičarije, pokazali su široku lepezu naših narodnih napjeva kroz Bećarac i Gangu. Snimili su svoj CD pod nazivom Neretvanski Bećari. A ženska pjevačka skupina njeguje hrvatske tradicijske napjeve iz svoga zavičaja, kao i ostalih hrvatskih krajeva. Članice ove skupine nastupale su na zajedničkom božićnom koncertu u Čapljini 2019. na manifestaciji Neumsko ljeto 2021. Imali su više skupnih nastupa zajedno s folklorom. Predvodi ih Dragan Ivanković, koji je zajedno s voditeljem folklora Zdenkom Damjanovićem, a na inicijativu predsjednice našeg društva Nikoline Brajković pripremio skupinu za spot Majka Mari ko se plela, koji je snimljen u lipnju 2021. godine. Pogledajte i poslušajte. Majka Mari ko se plela, anđele
A sada idemo dalje upoznavati vas sa sadržajem ove knjige i došli smo do dijela u kojem govorimo o glumačkoj skupini. Dakle, u izvedbi šaljivih dramskih igrokaza 9 glumaca amatera je na pozornici pokazalo iznimnu darovitost i umijeće. Suživljujući se s ulogama koje su im dodijeljene, nasmijali su i one kojima nije bilo do smijeha. Glumce je za scenski nastup pripremila voditeljica skupine Nevenka Sulić-Stipić s moje desne strane. Aktivnosti proizašle iz društva, dakle na sljedećim stranicama možete vidjeti niz zanimljivih fotografija i saznati da društvo Sveti Ante Dretelj priređuje 2 koncerta godišnje: uskrsni kada se promovira rad sekcija kao dar našim sumještanima i prijateljima i ljetni kao poveznicu s radom društva iz 1940. kada poziva društva iz okolnih mjesta BiH i Hrvatske. To druženje poprimilo je karakter manifestacije koju smo 22. srpnja 2007. godine službeno i nazvali Zvona Dretelja. Zvona Dretelja koja smo već nekoliko puta večeras ovdje spominjali, a prigodom Zvona Dretelja održava se sveta misa za sve poginule branitelje, polažu se vijenci, pale svijeće na spomen obilježje. Društvo je sudjelovalo na smotrama folklora, obilježavanjima proslava drugih društava, obljetnica i manifestacija na kojima se čuvaju običaj i njeguje tradicija. Više nastupa imali su u okolnim mjestima na razini grada, diljem BiH, u Republici Hrvatskoj i Crnoj Gori. Zatim slijede športske aktivnosti društva. I ovdje možemo pročitati kako su se uoči Zvona Dretelja održavala razna športska natjecanja u nogometu i odbojci, gdje su svoje vještine dokazivali natjecatelji željni uspjeha i druženja. Potom vidimo jednu zanimljivu fotografiju naših najmlađih članova društva, također s manifestacije Zvona Dretelja. Potom se podsjećamo sudjelovanja Hrkuda Sveti Ante Dretelj na Karneval festu. Vremenom smo se vratili u vremeplov i u prošlost, misleći da će nam tamo biti bolje. Na kraju smo ipak shvatili da je najbolje biti tu ono što jesmo. Dakle, ovdje imamo niz zanimljivih fotografija koje prikazuju različite maske, različite karnevalske skupine, izričaje koje je priređivalo društvo Sveti Ante Dretelj na Karneval festu. Na stranici 60 možemo vidjeti spomenik koji predstavlja pijetet poginulima tijekom dosadašnjih ratova, dakle Prvog i Drugog svjetskog rata te Domovinskog rata, koji su podigli zahvalni Dreteljani. Tu također imamo fotografije s ceremonija održavanja pijeteta, odnosno misa, polaganja vijenaca i paljenja svijeća, kao i jedan in memoriam. U našoj lokalnoj baštini čuvamo i sjećanja na pokojne članove društva koji su u vječnosti, a svojim aktivnim sudjelovanjem u programskim sadržajima utkali su dio sebe. Ispratili smo ih zvukom zvona, molitvom i vjerom u Boga, jer oni koji vjeruju ne umiru. Ovdje je također jedna slika Josipa Mihalića Jože iz kapele Gornjega groblja, ispod koje stoje Kristove riječi: ja sam uskrsnuće i život, govori Gospodin. Tko vjeruje u me, neće umrijeti nikada, iz Evanđelja po Ivanu. Dakle, ovdje također imamo i popis članica ženske pjevačke skupine koje više nisu s nama, kao i ostalih članova i podupiratelja društva koji su, nažalost, napustili ovaj svijet. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, svjetlost vječna neka im svijetli. A naša pučka pjesnikinja Nada Brajković s puno žara i ljubavi pisala je o Dretelju te sudjelovala na svim našim kulturnim događanjima. Izdala je zbirku pjesama Zvona Dretelja 2018. godine, a mi smo za ovu prigodu izdvojili jednu koja se zove Volim Dretelj.
a vidite ispred vas ovu prekrasnu mladu damu. Ona se zove Iris Jovanović i sada će nam otkriti kako i zašto voli Dretelj. Volim Dretelj kao majka sina. Sve što je lijepo u Dretelju ima. Nigdje nije ko u selu mome. Tu na crkvi zvona 3 put zvone. Opominju na molitvu ljude da im život blagoslovljen bude. Tu je crkva obitelji svete napravljena 910. Sada smo sigurni da će upravo zbog ovakvih djevojčica i dječaka, zbog naših mladih naraštaja, naše društvo i dalje rasti, ostajati i opstajati. Hvala našoj Iris. Listajući ovu knjigu došli smo i do mnoštva zahvalnica koje je društvo dobilo za razna sudjelovanja, za različite projekte. Potom nekoliko riječi o himni koju smo uživo čuli na početku ove večeri, himni Mali Pariz, kako Dretelj od mila zovemo. Njezini su autori, kazali smo, Željko Kozina i Ranko Boban. Isti autori su duhovni i stvarni tvorci himne Hercegovina u srcu. Dakle, Mali Pariz možete detaljno pročitati na stranicama knjige. Slijedi nekoliko zanimljivih fotografija i evo, skoro pa zatvaramo korice naše knjige. Ali prije no što odjavim ovaj, tako bih rekla, službeni dio večeri, pozivam najpoznatijeg, barem večeras ovdje, i najpozvanijeg Dreteljanina, gospodina, gradonačelnika, doktora Smiljana Vidića, da nam se pridruži ovdje na pozornici i pozdravi skup. Izvolite, gradonačelnik. Teško je sigurno zaokupiti vašu pozornost nakon ove 3 dame, a poglavito nakon nastupa sakrala mi se ovamo mala Iris, ali evo, ja ću pokušati. Prije svega, poštovane Dreteljanke i Dreteljani, cijenjeni gosti, dragi prijatelji, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas, ja bih rekao, u duploj ulozi domaćina. Jedna, evo, kao što sam već prozvan, gradonačelnik, a druga i kao Dreteljanin, dakle, rođen, odrastao i sve što imam u životu vezano mi je za Dretelj i zato mi je ovo na neki način i posebno uzbuđenje. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante nas je večeras okupilo sa jednom izvrsnom stvari, a to je promocija ove monografije o radu društva. Ja sam je imao prigodu prije nekih, ja mislim, 20 dana, doduše nije bila još onako finalno završena, imati u ruci. I ovako na prvi pogled, kada gledate one debele monografije, reći ćete da je ova monografija skromna. Međutim, naprotiv, nije skromna. Svi ovi tekstovi su jako kvalitetni, jako sadržajni, a fotografije će sigurno mnogim Dreteljanima pobuditi mnogo emocija i ja vjerujem da će svaka obitelj u Dretelju u svojoj kući imati ovu monografiju. Malo prije je spomenuto i u pjesmi, ali evo i svi znamo, Dretelj je odavno dobio ime Mali Pariz i nije to slučajno. Dretelj je dao pjesnike, kompozitore, akademske slikare, glumce i svi oni su jednim dijelom bilo svog života, bilo
svoje karijere bili vezani upravo za Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante i Dretelji. Zato mi ovo društvo doživljavamo kao dio naših života, dio naše tradicije. Mi smo čuli da je društvo prestalo sa radom neposredno pred početak Drugog svjetskog rata, ali nije nastavilo sa radom nakon Drugog svjetskog rata, ne zato što se to nije u Dretelju htjelo, nego jednostavno se nije smjelo, odnosno bilo je zabranjeno. Ono što je važno da znamo kad pogledamo zbilja ovu bogatu povijest i sve ove ljude koji su sudjelovali u svemu tome, ne smijemo dozvoliti da bilo kada, bilo koja vlast kaže ok, nećete vi više postojati. Sad samo jedan mali odmah, nemojte mi zamjeriti, ali moram ispričati jedna priča, vjerujem da će imati poruku. Danas sam bio u Sarajevu i tražim jednu adresu. I hajde nekako otprilike ja to nađem, ali nikako pogoditi, vidim, vrtim se oko jednog bloka zgrada i izađem i vidim trgovina pecivom. Uđem unutra, dvije onako srednjovječne dame, na meni je odijelo i ovdje na reveru grb grada. Ja ih pitam za tu adresu, a meni jedan govori, oprostite, kakva vam je to značka? Pa velim ja, ovo je grb grada Čapljine. A ta šahovnica, šta vam ona znači? Pa to je, dakle, znak hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, i ne samo u Bosni i Hercegovini. Kaže ona, pa neka vam hrvatski narod da tu adresu. Dobro, gospođo, hvala, jako ste ljubazni. Ja izađem 20 metara dalje od te trgovine, ugledam neki fotostudio, uđem unutra sjedi jedan isto tako srednjovječni gospodin, duge kose, svezao rep, rinčica u uhu, i ja isto postavljam tako pitanje, a on meni kaže, ako si musliman, odgovorit ću ti, a ako nisi, neću. Međutim, po izrazu njegovog lica, po govoru njegovog tijela, ja vidim da se on zeza. Ja kažem, nisam, ali vjerujem da ćete vi to meni sigurno odgovoriti. Ma kaže on, pa naravno da hoću, i naravno vidim po govoru da sam ja iz ovih krajeva. Kaže, odakle ste? Velim, ja iz Čapljine, a joj, Čapljina, super lijepa, ovo, ono, pa znaš li ovoga, znaš li onoga, on nabraja neke ljude, molim te, pozdravi ih. I mi smo izašli vanka, jedno 50 metara smo išli pješke, i onda on, kad je doveo do tog mjesta, pokazao me, vidiš ona bijela zgrada tamo u prizemlju, to ti je to, ono, nabaci pecu, i ajde, ja sam otišao za svojim poslom. Dakle, svuda ima dobrih i loših ljudi. Svuda ima dobrih i loših ljudi, naravno, mi to svi znamo, ali ono što je meni nekako danas kad sam se vraćao, pa šta je natjeralo tu gospođu da meni kaže, pa evo, neka vam hrvatski narod nađe tu adresu u Sarajevu. Ja mislim da jedna ona nije kriva, nego da je kriva jedna politika koja, evo, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kroz duži niz godina želi majorizirati, želi se svesti na nacionalnu manjinu, pa evo, vjerujem da ste gledali ove zadnje proteste u Sarajevu, da će nas, ne znam, toliko nas ima, da će nas sve strpati u 2 vagona i gotovo. Zato, dakle, ova priča ide u smislu ovoga, dakle, 2. lipnja, nedjelja, mislim da nitko od nas ne bi trebao ostati u kući, da izađemo na izbore i svoj glas damo, ne ovoj ili onoj stranci, nego hrvatskoj opciji. Ja uopće neću govoriti o kojoj stranci, nego o hrvatskoj opciji. Od tih, ne znam nija koliko hrvatskih stranaka, pa sigurno ima jedna da vam se sviđa, sigurno ima jedan predsjednik koji vam se sviđa, ako vam se već drugi ne sviđa. Ali bitno je da to bude hrvatska opcija i da tim svojim glasom ne dopustimo da dođe bilo koja vlast koja će sutra reći Hakud Dretelj ili bilo koji drugi Hakud više neće moći raditi. Dakle, ovo je bila, evo, poenta ove priče. Na kraju, evo, zahvala svima vama koji ste sudjelovali u
izradi ove monografije na čelu sa predsjednicom Brajković. Zahvala svim članovima društva od osnutka pa evo do današnjeg dana, svim ljudima koji su na bilo koji način pomagali i koji će pomagati rad Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante Dretelj. Svako dobro vam želim. Hvala. Ja ću zamoliti gradonačelnika još malo da se zadrži na pozornici, jer naša Nikolina uručit će mu ovu knjigu s potpisima, njezin potpis i potpis autorice za dugo sjećanje na ovu večer. Dakle, posveta i potpisi. Dragi prijatelji, poštovane dame i gospodo, drage Dreteljanke, dragi Dreteljani, hvala vam što ste bili dijelom ove prekrasne večeri u kojoj smo na poseban način slavili naše Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante Dretelj. Što kazati nego i ja sam ovdje kao moderatorica iznimno sretna, ushićena što ste u ovolikom broju došli podržati nastojanja naših prekrasnih dama i sviju ostalih koji danas grade ovo društvo. Hvala još jedanput, svako vam dobro i ostanite s nama u onom neformalnom dijelu večeri, kako se to kaže, na čašici ugodnog razgovora. Hvala i svako vam dobro.